Dobar dan, ja sam Doroti. Ispričat ćemo o svojoj velikoj pustolovini. Jednog dana je zapuhao vihor i dignuo moju kuću koju su bili moj pas Toto i ja. Kuća je pala i ubila zlu vješticu od istoka, a vještica od sjevera mi je dala čarobne cipele te zle vještice od istoka. Zamolila sam je da me vrati kući, a ona mi je rekla da odem velikom čarobnjaku iz Oza. Dala mi je poljubac i slijedila sam žutu cestu. Putem sam upoznala limenu drvosjeću koju je želio srce, strašilo koje je želio mozak i lava koje je želio dobiti hrabrost. Stigli smo do Smaragdnog grada, ali Ozda nije htio ispuniti želje, nego je zatražio da ubijemo zlu vješticu od zapada. I pronašli smo vješticu i ja sam je ubila. Zamislite, polila sam je vodom i ona se rastopila. Ako želite znati jesam li se sretno vratila kući, pročitajte fantastičan roman Čarobnjak iz Oza Franka Bauma. Bog, ja sam plašljivi lav. Jednog sam dana upoznao Doroti, njezinog psa Tota, Strašilo i limenu drvosjeću. Išao sam u Smaragdni grad da dobijem hrabrost od velikog čarobnjaka iz Oza. I tijekom tog putovanja, moji prijatelji i ja smo doživjeli uzbudljivi pustolovinu. Strašilo, limen i drvosjeća i ja smo dobili što smo željeli. Pa smo ušli pomoći Doroti da se vrati kući u Kansas. Kada se Doroti vratila kući, Strašilo i limen i drvosjeća postali su kralji. A mene su zamolile životinje da im budem kralj, da ih čuvam od zlih životinja. Pristao sam, pa sam postao mudar kralj životinja. Želite li saznati više o mojim pustolovinama? Pročitajte sjajnu knjigu Čarobnjak iz Oza, Franka Bauma.